Evo, predsjedniče, maraton lađa, ne propuštate ove godine. Da, pokrovitelj sam. Doduše, ne idem baš nemoguće na sve događaje kojima sam pokrovitelj, ali tu sam blizu pa sam došao. Nešto vam se posebno sviđa kod ovog događaja ili? Okupljanje ljudi i nepolitička atmosfera. Radovanje, radost. Imate neke favorite? Veselje. Ne, ne kao ni na Alci. Ovo su ljudi koji, dobro, zna se da tu neki imaju prednost, jer su naprosto utrenirani. Recimo, na Alci je zabranjeno lekarima trenirati i vježbati gađanje alke tokom sezona. Ako ih se uhvatimo, diskvalificirani su. Ima su iste uvjete, mogu jakat, ali ne mogu vježbati. Evo sad, spomenuli ste ovo. Evo, o čemu ste razgovarali sa premijerom Plenkovićem na Alci? Ono, uhvatili su vas fotoaparati u razgovoru? O ovome što je na kraju riješeno. Dakle, kao što ste vidjeli, nije išlo bez usuglašavanja, bez razgovora. Nažalost, nemoguće. Ja bih volio da se to rješava na razini suradnika. Nije išlo i to, naprosto, po duhu, slovu, strukturi našeg ustava i poretka zahtjeva razgovor premijera i predsjednika. Ako ne ide drugčije. A to se dogodilo u Sinju, dakle, tamo ne, sve usuglašava. O čemu bi se smo razgovarali? O favoritima na nertonskoj mađa. S dužno poštovanje, nismo. Pa dobro, niti o sportskim aspektima alke, nisam. Dobro, su odnosi dakle, sad malo bolje. Razgovarali smo o tome i to pokazuje da je taj razgovor, koji su nažalost gospoda odbijali cijelo vrijeme na jedan dosta izbezumljen način, na kraju je bio nužda, ne ide bez toga. Ok, hoćete dakle, sad razgovarati? Dakle, kao što nije mogu, to ne ovisi o mene. Ja sam na taj razgovor pozivao mjesecima, kao što znate, i to ne zbog želje za druženjem, nego zbog potrebe da se riješe neke otvoreni problemi koji stoje pred nama, da se ide u susret realnim izazovima koji dolaze redovito pred nas. Nisu to veliki izazovi, u ovom slučaju nisu bili veliki, ne da Bog da budu veliki, ali su oni to odbijali sustavno. Mjesecima je to odbijano. Onda mi je kao preko tarabe bačen nekakav prijedlog čovjeka u kojeg nismo razgovarali, usuglasili se, njegov, on je vojnik inače. Nema šanse da takve ljude, kogod oni bili, da su Bogu brat, da su najbolji, ne može na takav način. Na kraju je to odpalo, što ste vidjeli, dakle, i onda kad smo se počeli usuglašavati, onda smo se Boga mi dogovorili. Kao i oko onih prijedloga koji su, nažalost, mjesecima stajali na stolu ministra Ivanovića, mjesecima. Dakle, neke je puštao, a neke nije. To je trebalo riješiti. Transparentno. Zašto? Zašto nekog trpaš u mirovinu? U istim, dakle, okolnostima, u istom pravno-činjeničnom substratu, a nekog protežiš to godinu dana. Zato jer možeš. Mislim, ja mogu nekome napakostiti i nagaziti na nogu, ali to volim raditi onima koji su u sličnoj poziciji. Ne volim ni njima. Koji nisu slabiji od mene status. Volite ili ne volite? Ne volim, ne volim, ali ću to napraviti ako je potrebno da zaštitim ne sebe. Naprosto sustav. Zna se onda ko će tu na dramu. Ali da ću se iskaljivati na profesionalnim vojnicima, evo to u ove 4 godine, 3,5 godine nisam radio. Kako vidite ovu cijelu situaciju u Grčkoj sa